Svibanj je mjesec u kojem obilježavamo Svjetski dan hipertenzije, a kako bi prenijeli važnost prevencije i skrenuli pozornost na takozvanog tihog ubojicu, ljekarne Zagrebačke županije u svojim poslovnicama kroz mjesec provode brojne aktivnosti. Inače, ljekarne Zagrebačke županije jedine su ljekarne u Hrvatskoj koje su se uključile u misiju Lov na tihog ubojicu, a koju organizira Hrvatska liga za hipertenziju na čelu s akademikom i predsjednikom Hrvatskog društva za hipertenziju Bojanom Jelakovićem. U ljekarnama Zagrebačke županije ovaj mjesec provode se brojne aktivnosti i akcije povodom Svjetskog dana hipertenzije. Za početak pojasnimo što je to hipertenzija. Hipertenzija je u principu stanje povišenih vrijednosti krvnog tlaka. Hipertenzija je bolest koja muči veliki broj naših stanovnika i nažalost, s obzirom na to da ne boli, a kronična je bolest, vrlo često prolazi neotkrivena. Čak 50% bolesnika koji boluju od hipertenzije ne znaju da imaju povišene vrijednosti krvnog tlaka. Vrlo često se misli da se hipertenzija osjeti, da se osjete neke promjene. Međutim, vrlo često visoke vrijednosti krvnog tlaka nisu popraćene sa nekim simptomima koje mi možemo primijetiti. Ponekad se može desiti zujanje u ušima, lagana vrtoglavica, znojenje, mučnina, nekakvo crvenilo lica. Međutim, to nisu simptomi koji se mogu odmah pripisati hipertenziji, nego se moraju izmjeriti vrijednosti krvnog tlaka. Ono što je izuzetno bitno je da se tlak mjeri na pravilan način, a to vam možemo pokazati i u ljekarnama i u liječničkim ordinacijama i dati vam upute za mjerenje tlaka kod kuće. Kako prepoznajemo zapravo hipertenziju i kada nam se postavlja dijagnoza? Dijagnozu mora postaviti liječnik. Dakle, mi možemo sumnjati da neka osoba ima probleme sa povišenim vrijednostima krvnog tlaka, ali samu dijagnozu može postaviti isključivo liječnik. Vrijednosti krvnog tlaka se moraju mjeriti. Ne možemo na osnovu jedne izmjerene vrijednosti reći da netko ima problema sa hipertenzijom, nego moramo mjeriti tlak više dana uzastopce na jednaki način. Ukoliko osoba nema tlakomjer kod kuće, znamo da puno naših stanovnika jednostavno si ne može priuštiti tlakomjer koji je kvalitetan i koji je preporučen od strane svjetskih udruga za hipertenziju, onda može doći u ljekarnu svaki dan u isto vrijeme i onda ćemo mi tjedan dana pratiti vrijednosti krvnog tlaka. Bitno je da se krvni tlak mjeri na jedan pravilan način, dakle osoba pola sata prije samoga mjerenja ne smije hodati, ne smije se uzrujavati, nećemo gledati politiku ako nam je to strašno, nećemo se svađati sa obitelji, nećemo doći zatrčani u ljekarnu i reći joj, ja sam sad se jako žurim, daj da vidim koja je vrijednost krvnog tlaka, nego ćemo biti mirni, naći ćemo jedno mirno mjesto koje nema veliku buku, gdje se možemo lijepo sjesti, osloniti svoje stopala na pod, nasloniti se na stolac sa naslonom i svoju nadlakticu staviti u visini srca. Da li će ona biti položena ruka na stol ili ćemo ju držati ovako, to je sada preferencija same osobe koja mjeri tlak. Također je bitno da je tlak koji se koristi baždaren i da je preporučen od strane Europskog društva za hipertenziju. Orukvica, odnosno manžeta, mora biti prilagođena ruki osobe. Dakle, ako se radi o nekoj osobi koja ima veću tjelesnu težinu, pa je i ruka veća, orukvica mora biti dovoljno široka da se može na pravilan način staviti. I onda kada pristupamo mjerenju, se lijepo sjednemo, duboko udahnemo, stavimo si tlakomjer, uključimo ga i onda ne pričamo, ne gledamo šta ima okolo, ne slušamo tuđe komentare, nego se opustimo i čekamo da se izmjeri vrijednost krvnog tlaka. Bilo bi idealno kada bi se te vrijednosti, odnosno to mjerenje, ponovilo barem još jedanput u roku od 1 do 2 minute i onda se uzela prosjek od te dvije vrijednosti i onda se to zapisivalo u tablicu. Ukoliko u svim tim mjerenjima koje imamo kroz kojih tjedan dan, a mjeri se ujutro i popodne, rekli smo u ovim uvjetima koje sam sada rekla, se pojavljuju vrijednosti koje su iznad 140 mm sa 90 žive, onda možemo reći da možda potencijalno osoba ima problema sa hipertenzijom. U tom trenu sa tim mjerenjima javljamo se liječniku obiteljske medicine na daljnju obradu i da vidimo da li zaista možda postoji mogućnost te dijagnoze.
Što dovodi do povišenog krvnog tlaka? Pa, povišeni krvni tlak se obično javlja godinama i naravno da ga povećava stres, povećava ga nedovoljna tjelesna aktivnost i Liga za hipertenziju je napravila 7 demona koji prate tihog ubojicu, a tihi ubojica je upravo hipertenzija, koji objašnjavaju sva ona stanja kroz naš život koja dovode do problema sa visokim krvnim tlakom. Ti demoni su prekomjerna tjelesna težina, prekomjerno soljenje, nebavljanje tjelesnom aktivnošću, zatim nedovoljni unos voća i povrća, pušenje, naravno konzumacija alkohola, nepravilno mjerenje krvnog tlaka, isto tako nesuradljivost u uzimanju lijekova, odnosno pridržavanju terapije. Ti demoni prate našeg tihog ubojicu, a s obzirom na to da smo mi evo imali čast da se uključimo u Ligu za hipertenziju kao ljekarnici koji doprinose otkrivanju hipertenzije, evo ga, mi ovdje danas provodimo akciju u kojoj pokušavamo otkriti tog našeg tihog ubojicu koji ne boli i nema nekih posebnih simptoma. Mjerimo vrijednosti krvnog tlaka, provjeravamo stanje glukoze u krvi, ukupno kolesterola, provjeravamo indeks tjelesne mase jer sve te vrijednosti mogu upućivati na metabolički sindrom, odnosno na hipertenziju. Zapisujemo našim dragim korisnicima i ako je potrebno onda ih upućujemo dalje na savjetovanje sa liječnikom. Subotnje prije podne bilo je uzbudljivo u edukacijskom centru u Velikoj Gorici, gdje su se mnogi velikogoričani odazvali ovoj akciji kako bi dali doprinos svojem zdravlju, ali i na vrijeme otkrili tihog ubojicu. Došli ste ovdje u ljekarne Zagrebačke županije, koji je bio povod i koji je razlog? Pa, s obzirom sam dijabetičar 35 godina, a sad je bila prilika da provjerimo i krvni tlak i šećer u krvi, tjelesnu masu. Pa to smo obavili ovdje i evo, ja sam na svu svoju sreću zadovoljan i sve u redu. Hoćete li možda i dalje ovako doći i provjeriti ovdje u ljekarnama kada će biti neke akcije? Da, ja to često koristim. Idem često na Vuk Vrhovec, tamo na svoju dnevnu bolnicu, otprilike to svaki 4 mjeseca ili 6 mjeseci, pa tako da održavam to. Uglavnom, u nekim granicama se vrtim i eto, moji su gore liječnici zadovoljni jako. Evo, znate da obilježavamo Svjetski dan hipertenzije. Što kažete, imate li vi možda povišeni krvni tlak, morate li na što pripaziti? Pa, krvni tlak mi povišen, da, ali imam i terapiju. Pa držim ga opet nekako u nekim granicama. Da. Pazite li onda možda i na prehranu? Ja pazim na prehranu. Imam suprugu koja to strogo vodi o tome, a ja se isto pridržavam, naravno. I puno fizičke aktivnosti koje svakodnevno vršim i eto, to mi puno pomaže. Evo, kakvi su bili ljekarnici danas ovdje sa vama dok ste prolazili? Ovo je moja stara ljekarna, svi smo ko obitelj smo ovdje, vrlo ljubazni, vrlo korektni, dobri. Građanima su na raspolaganju bili i nutricionisti za objašnjavanje dobivenih rezultata i dijeljenje jelovnika s obzirom na anamnezu. Kolegica i ja, znači, provodimo mjerenje, analizu zapravo sastava tijela kroz Tanita aparat, preko kojega se može onda ustanoviti i vidjeti zapravo koliko osoba ima tjelesne masti, znači koliko ima mišićne mase, koliko ima u ovom trenutku, znači u tom trenutku mjerenja vode, i upozoriti visceralnu mast, znači postoji jedan zgodan parametar koji pokazuje razinu visceralne masti, odnosno te, zločeste masti koja zna stvarati, koji je zapravo okidač, odnosno za brojne određene kardiovaskularne probleme. Tako da sve sa svrhom zapravo da se pacijente osvijesti o njihovom eventualnom problemu, odnosno eventualnoj bolesti, da se obrate liječniku ako će biti potrebno s obzirom na izmjereno, te u biti da im damo savjet kako, od kuda krenuti u prehrani, znači što oni mogu napraviti danas, znači i naredne dane, znači pošto se radi o kroničnim bolestima, znači neće se to riješiti jednim udarcem, nego se to, znači ta stanja, znači hipertenzija, dijabetes, hiperkolesterolemija, znači moraju se pratiti, moraju se držati pod kontrolom. Idealno bi bilo, znači prva osnovna mjera je prehrana. Znači, kada je u pitanju prehrana, dakle, na što trebamo onda pripaziti i kako zapravo kreirati svoj jelovnik? Pa treba u svakom slučaju biti jako svjestan toga da se obroci ne smiju preskakati,
Znači, treba postojati, znači, određeni broj, idealno bi bilo, znači, recimo 4 do 5 obroka ako bi se osoba mogla u takvu šemu uglaviti. A što se tiče hipertenzije, pošto je to primarno zbog čega smo ovdje danas, opaziti na unos soli. Znači, Hrvati nisu svjesni koliko zapravo skrivene soli unesu dnevno, pogotovo kroz razne namirnice, zamke. Znači, reći ću pod navodnicima, pošto se radi o, na prvom mjestu, pekarskim proizvodima, suhomesnatim proizvodima, grickalicama raznima koje se uopće ne uzmu u obzir da se unesu tokom dana, a uzmu se. Znači, izuzetno, znači, pretjerano soljenje, znači, isto je jedan od glavnih uzročnika pretjeranosti soli, a zapravo sol i visoki krvni tlak idu ruku pod ruku. Tako da jednostavno bi trebalo pokušati zamijeniti sol, izbaciti ju, a u namirnicama, odnosno tokom pripreme hrane, zamijeniti u začinima. Začinima u smislu džumbira, kurkume, znači mediteranski začin. Znači, mi stvarno u Hrvatskoj imamo ovoga mogućnost, znači, hraniti se mediteranski, a dokazano je da mediteranski način prehrane zapravo dovodi do poboljšanja i redukcije i prevencije brojnih zdravstvenih problema, pogotovo kod starije populacije. Ovdje smo također i pripremili ogledne jelovnike i osnovne smjernice, znači, tako da pacijenti imaju od kuda krenuti, da ne lutaju, znači, u idejama, nego da imaju, znači, osnovnu početnu šemu i informacije kako i od kuda krenuti u rješavanju svojeg problema prehranom, a ako ne ide, onda naravno i medikamentnom terapijom, ali prehrana je temelj svega. Evo, koji su neki vaši brzi trik savjeti možda kada je u pitanju prehrana? Pa, ne preskakati obroke, znači polako jesti, ne, preto jako bitno, mislim, zvuči možda vam banalno, ali stvarno treba dobro žvakati, treba odvojiti si vrijeme za jelo, znači ne potrpati u sebe sve što se može u rekordnom vremenu, nego jednostavno nastojati stvarno odvojiti se 15-20 minuta za ručak, pola sata, i stvarno to pojesti kako se spada, znači čisto da se, znači, hormonski tijelo pripremi, znači da tijelo stigne izreagirati na to što ste vi unijeli, da ne reagirate prekomjernim unosom kalorija i prekomjernim unosom hrane koje vam vjerojatno i ne treba, možda zbog prebrzog jedanja i unese se previše. I bitno je ne preskakati obroke, a pogotovo ne preskakati doručak, jer to će se najvjerojatnije tokom dana kompenzirati, htjeli pacijenti to ili ne. Znači, taj nedostatak doručka tokom dana, znači, unosit će se većim unosom kalorija, nadoknadit će se taj doručak koji se nije unio, plus još dodatno kalorije. Također, znači, izbjegavati koliko se god može svjesno unošenje soli, ali isto obratiti pažnju i na skrivenu sol, znači, koja je stvarno u Hrvatskoj veliki problem, i po mogućnosti, naravno, sukladno pacijentovim mogućnostima, baviti se fizičkom aktivnosti. Znači, to se ne može, ni u jednoj, ni u dijabetesu, ni kod kolesterola, niti kod visokog krvnog tlaka, izostaviti. Sve smjernice kažu, ne bez veze, znači sa opravnim razlogom, da 30 minuta dnevno, barem 5 dana u tjednu bi trebalo se baviti, recimo, žustrim hodom, bicikliranjem, orbitrekom, znači određenom kardiovaskularnom aktivnošću, u mogućnosti, naravno, koliko taj pacijent može. Ništa pretjerivati, ali definitivno se baviti, jer stvarno ima brojne uz prehranu, ne smije se fizička aktivnost izostaviti u smislu benefita. Nakon što su prošli sve stanice za mjerenje šećera u krvi, kolesterola i indeksa tjelesne mase, građani su mogli isprobati i zdrave snekove, slane i slatke pločice, kuglice i smutije koje su pripremile vrijedne djelatnice ljekarni. Ukoliko neko dobije dijagnozu hipertenzije, prvo i osnovno je slušati upute liječnika. Ako je potrebno, osoba će dobiti terapiju. Najvažnija stvar je da se terapija uzima redovito i onako kako je preporučio liječnik. Vrlo često, upravo zbog toga što hipertenzija ne boli, se dešava da osoba nakon određenog vremena si misli, ma nije mi ništa, pa ne moram ja to pit svaki dan, pa ja ću popit kada mi je vrijednost krvnog tlaka povišena,
dana pa će onda to biti dovoljno i onda dolazimo u problem. Znači, osnovna stvar je pridržavanje svoje terapije. Druga stvar koju možemo napraviti je utjecati na ove demone koji nas muče. Ako pušimo, trebali bi smanjiti pušenje ili prestati pušiti. Ako imamo prekomjernu tjelesnu težinu, onda bi morali poraditi na tome da ju smanjimo. Bilo sa manjim unosom hrane, bilo sa nekakvom pojačanom tjelesnom aktivnošću. Manje soliti. Znači, sol je najveći problem u našem društvu zato što ima jako puno skrivene soli u mnogim namirnicama, da mi toga nismo svjesni. I onda pazimo na onu sol koju dodajemo u hranu, ali ne pazimo na sve one rafinirane proizvode gotove koje uzimamo, a koji su već puni soli. I mislimo da se pridržavamo svih uputa, a u principu i dalje radimo loše svojom zdravlju. Evo, do kraja mjeseca u ljekarnama Zagrebačke županije biti će ova akcija. Tako je, znači sve do 31. svibnja u svim našim ljekarnama može se izmjeriti tjelesna težina, odrediti indeks tjelesne mase, odrediti glukoza u krvi, izmjeriti vrijednosti krvnog tlaka, a u naše 4 podružnice možemo pomoći pacijentima i u mjerenju ukupnog kolesterola. To su ljekarna u Zvonimirovoj 5 u Velikoj Gorici, u Domu zdravlja u Velikoj Gorici, naša ljekarna u Jastrebarskom i Dom zdravlja u Samoboru. Pa vas evo pozivamo da dođete k nama, a naravno u svakome trenutku ako neki od naših korisnika ima potrebu doći, izmjeriti tlak ili bilo što drugo, mi smo vam na raspolaganju.